Na samom središtu istočne strane Jadranske obale nalazi se najljepša niska bisera u Jadranu. To je sjeverno-dalmatinska otočna skupina. Najljepši biser u toj ogrlici je Park prirode Telaščica. Povezan brzim, trajektnim i izletničkim brodovima sa Zadrom kao regionalnim centrom, vrlo je dostupna izletnička destinacija. Park prirode Telaščica i susjedni nacionalni park Kornati jedna su prirodna cjelina, no zbog svojih specifičnosti od 1988. godine, ovaj najatraktivniji dio nekadašnjeg nacionalnog parka postaje samostalan park prirode. Ovaj park prirode rasprostire se na 70 km četvornih spleta mora i krškog kopna s obiljem prirodnih fenomena, rijetke autohtone flore i faune. Ulazak u park prirode Telaščica morskim putem iz smjera Zadra je između Rta Čuška i otoka Gornja Aba, a nadalje kroz prolaz Mala Traversa u kojoj susrećemo ostatke rimske vile Rustike. Ljepota i bogatstvo ovog područja privuklo je davno svoje prve stanovnike. Prva uvala u koju ulazimo je uvala Mir. Podrijetlo imena uvale Mir možda najbolje može objasniti jedan događaj s početka 20. stoljeća. Austro-Ugarsku flotu je uhvatilo snažno nevrijeme. Na savjet časnika podrijetlom iz ovih krajeva cijela ratna flota potražila je zaklon u uvali Mir. Potpuno zaštićeni, mirno su sačekali prestanak nevremena i produžili prema sjeveru. Uvala Mir dio je duboko uvučenog zaljeva Telaščica koji se sastoji od tri međusobno povezane morske depresije, čiji najviši dijelovi čine otočiće što dodatno ukrašavaju ovu izuzetnu uvalu. Brojni jahtaši vrlo rado za ljetnih mjeseci zalaze u čudesnu uvalu koja predstavlja jedan od tri osnovna prirodna fenomena ovoga parka. Šetnji po parku posjetioci mogu osjetiti opojan miris mediteranskih biljaka koje su pune eteričnih ulja poznatih i cijenjenih od antičkih vremena. Uz Mir, Tukadulju i Kovilje, tu su i brojne druge rijetke mediteranske biljne vrste. Ovo područje je i najsjevernije staništa jadranskog endema Dubrovačke zečine. Sama vegetacija najbujnija je u jesen i zimu, kada su najbrojnije oborene. No i bez njih, vjetrovi s mora donose osvježavajuću vlagu koja potiče rast rijetkog i egzotičnog mediteranskog bilja. Drugi izniman sadržaj ovoga parka jest jezero Mir. Ono predstavlja prirodni fenomen takozvano morsko jezero. Izdizanje morske površine kroz povijest dolina u kojoj je danas jezero postala je depresija. Kako su stijene propusne i danas kroz njih možete vidjeti uticanje morske vode u jezero. Zbog male prosječne dubine u ljetnim mjesecima jezerska voda dostiže do 33 stupnja Celzijeva. Osim više nego ugodne temperature mora u jezeru, posjetioci uživaju u terapeutskim blagodatima ovoga jezera koje je povišene slanosti, a sadržava ljekovito peloidno blato. Samo jezero biološki je siromašno zbog velikih godišnjih temperaturnih razlika, no ovi uvjeti omogućili su i nastanak endemske vrste jegulje koja živi samo u ovom jezeru. Izlazeći na vanjsku jugozapadnu stranu otoka, dolazimo do trećeg fenomena. To su preko 100 metara visoki strmi klifovi koje snažnim valovima kao oštrim zubima more odgrizlo iz tijela otoka. Na području stena nalazi se rasjedna pukotina koja je bila osnova za djelovanje mora. Ove litice zajedno s morem stvaraju prekrasne vizure na pojedinim mjestima visoke i preko 200 metara. Zbog svoje nepristupačnosti pravi su botanički rezervat rijetkih biljaka. No, one se spuštaju ispod morske površine u dubinu od preko 60 metara. Snažne struje i kristalno čisto more omogućili su da ove stijene postanu dom brojnih morskih organizama.
brojne spužve i koralji prošarali su svaki dio stjenovite površine. Bogato obraslo stijene dom su i zaklon različitim vrstama ribe. Park prirode Telaščica sadržava čitav niz otoka koji sadržavaju zanimljive geološke forme. Na otočiću Maloj Abi vidi se horizontalna geološka forma, kao i na otočiću Tanjuriću na kojem je more skinulo gornji sloj, stvorivši tako po cijeloj površini kao nadnaravnom silom odrezanu ravnu ploču. Velik dio ovih otočića, pogotovo za ljetni mjeseci, služi kao gnjezdilište raznim vrstama ptica koje su vezane za more, kao što su primjerice galebovi. Kako se gnijezde u velikim kolonijama, nepoželjni posjetioci spremni su otjerati na sve moguće načine, bilo pojedinačnim ili grupnim napadima. Povremeno se pojavljuju i kaukali iz porodice cjevousana, koji su srodnici albatrosa. Zastupljene su i grabljivice, koje se razmnožavaju u vrijeme selove ptice. Morske površine čine 2/3 ukupnog teritorija Parka prirode Telaščica. Od davnina ovo područje je poznato po bogatstvu podmorja, pa su i prvi pisani spomeni ribarstva u Hrvata vezani za ovaj akvatorij. Brojne stjenovite površine, polušpilje, špilje, pukotine i brakovi, dom su mnoštvu različitih morskih organizama. Nabrajati ih i opisivati bilo bi vrlo zamorno. Stoga vas ostavljamo da na trenutak uživate u ovom morskom obilju. Odmorski izleti autonomno ronilačkom opremom Park prirode Telaščica su dozvoljeni, ali organizirani i kontrolirani kako bi se osigurala sigurnost izletnika i sačuvala priroda. Nakon intenzivnog uživanja u prirodi, odmor možete potražiti u ugostiteljskim objektima koji se nalaze u samom parku. Svojom gostoljubljivošću osoblje svakom posjetitelju daje poziv za ponovni susret ovom očuvanom jadranskom biseru.